Pozdrav, youtuberi. Evo, danas sam riješio da napravim jedan tutorial, znači kako otvoriti email, znači nalog ili account, sve zavisi kako ko voli da kaže, na Hotmail servisu, znači na Hotmail klijentu za slanje i primanje email pošte. Međutim, dosta sam vidio na YouTube-u da slabo ko pravi te tutoriale, znači otvaranje e-maila ili sličnih naloga. Pa sam ja riješio znači da to napravim. Pa da krenemo, znači. Idemo prvo na naš pretraživač, koji je u mom slučaju Google Chrome, znači najbolji i najstabilniji pretraživač ikad napravljen. I u pretragu kucamo Hotmail. Da. I onda idemo na ovo gore što piše Hotmail, Hotmail. Znači, kod nekog možda piše ili ovo ovako Sein Ein, znači to je isto da li uđemo na to ili na ovo, ali ja ću u ovom slučaju da uđemo ovdje. Znači, sad čekamo da otvori. E. I sada idemo. Kaže, nemate Microsoft račun, prijavite, prijava odmah. Znači, kliknemo to. Ili na engleskom, svejedno. Sad čekamo malo da otvori. E, ovdje treba da popunimo neke podatke. Kod mene je hrvatski, a jezik možete da promijenite ako želite, znači evo dole, samo da vidimo gdje je to, gdje. Gdje je to. To nigdje ovdje ne vidim. Privatni. Dobro. Dobro, to je nebitno. To je nebitno, znači hrvatski ili srpski, sve jedno. Znači, ovdje piše naziv, to jest ime. Ja ću na primjer da stavim, vi možete da stavite znači bilo šta, nemojte gledati kako sam ja. Znači, ja stavim primjer, probni nalog. Da, znači stavit ću probni nalog. Dan, mjesec, godina rođenja, znači ja stavim primjer, prvi, evo. Siječanj, to jest januar, godina, 1995. Eto, znači tu. Ovdje imamo spol, e sad ovdje možete da birate muško, žensko, neodređeno, znači ja stavim muško u ovom slučaju. Kako se želite prilijeti? E, ovdje gdje piše kako se želite prilijeti, tu ćete da kucate, znači kako će da vam ide adresa, naprimjer, evo ja stavim. PROBNI NALOG, znači možete da stavljate što hoćete, ali ja sam stavio sastavljeno. E, znači ovdje kaže Outlook.com, e sad na ovu strelicu ovdje možete mijenjati, naprimjer Outlook.com, Hotmail.com, Windows Live.com. Ja ću u ovom slučaju da stavim Hotmail.com, ali u suštini sve je isto, znači ništa ne mijenja. Da, ako stavite naprimjer Hotmail.com ili ako stavite Live.com, znači neće ništa da mijenja, nego samo sve zavisi kako vam odgovara, a svi su nalazi isti. E, ajmo dalje. Znači, šta ovo? Stvorite lozinku, znači, evo, naprimjer, stavim neku lozinku, bilo koju. Ponovo unesite lozinku, znači unesite istu lozinku koja je ovdje, i ovdje. U slučaju da se lozinke ne poklapaju, znači izbacit će vam grešku da se lozinke ne poklapaju i da morate unijeti ponovo. E sad ovdje je Hrvatska, znači gdje piše broj telefona, dobro. Znači ajde prebacim na Bosnu. Broj telefona morate da unesete zbog te neke verifikacije, šta li već. Ali to neće biti potrebno. OSNA i Hercegovina 387, da. E, ja ću ovdje da unesem svoj broj, znači 061 30 5 1. Znači, to je moj broj, nemoj se sada cimati. Namjenska adresa e-pošte, znači ovdje morate unesiti neku adresu koja je već otvorena, nebitno na kom servisu, znači nije bitno da je to Hotmail, nego može da bude Yahoo, Gmail ili bilo koji email servis. Ali ja ću da unesem, evo na Gmail, znači go na
1.2.2.0.1.1@gl.com. Znači, eto. E sada, ovdje kaže odakle ste, i ovdje možete da izaberete, znači, ja ću izvijem Bosna, naravno, Bosna, i Hercegovina, evo. E sada, da smo sve popunili, jesmo, e. Ovdje, znači, morate znisite ova slova, znači, kod mene, ncfyd, ncfyd, 56SV 56SV i onda kliknemo ovdje na prihvaćam. E, ovdje se došlo do neke greške. Da. Znači, ne može probni nalog. Mora se staviti još neki broj ili nešto bilo što. Ja ću staviti na primjer 1, 2, 3. Probni nalog 1, 2, 3. I onda opet ponovo morate ovo da unesete. Šta kaže? CTS8KJ5KG ST greška TS8KJ5KG K stvari Y 5KG. E, sada smo uspjeli, znači, sačekamo. Ako vam se ovo ovako, znači, evo niste više ne visi. E, sad ovdje sačekamo. I evo ga. Vi ste otvorili vaš email account. Znači, ovo samo odete ovdje. Nastavi ulazu poštu. E, ništa više. Znači, ovo je. Znači, pozdravna poruka. Od Hotmaila koja se dobio. I to je tu. Znači, ovdje idemo. Ako želimo poslat. Znači, naziv teme, evo na primjer, PRUBNI i ovdje ukucamo, evo na primjer, PRUBNA. E, ovdje znači idemo, kucamo adresu, evo na primjer, ću na svoju da pošaljem, PRUBNA1.2.2.0.1.1.gmail.com. Eto. Znači, ja sam to ukucao i sad idem ovdje na pošalji. Ovdje neka greška. Potvrdite račun da biste promijenili protiv potvrdi. E, možete i kliknete potvrdi. Znači, unesete ove ovdje. NYV8S YV8S VVF VVF COS COS. Dobro. Nastavi. Ovo se još nikad nije pojavilo, ali sad ćemo da imamo što je tu. Sada može, e, on me zatvori. E, onda odemo pošalji. Eto. Znači, to je to. Samo da napomenem, ovaj email account će znači biti ugašen posle snimanja ovog klipa, tako da ako neko želi da pošalje email, ima moj, znači email na ovome Hotmail, adresa je sljedeća, znači goran122011@hotmail.com. Znači na tu adresu možete da mi se obratite, dobit ćete odgovor i sve što vam treba. A što se tiče ove adrese, ovo ćemo da ugasimo. E sada, samo još pokažem jedan korak, ako želimo da se odjavimo. A odjava je obavezna, znači kao i na Facebooku. Vi kad se prijavite i ako ostavite prijavljeno, sljedeći ko sjede za taj računar ima u većini slučajeva ima pristup vašem profilu, znači na bilo čemu, i može da vam znači našteti ili bilo šta. E, zato je se dosta važno odjavljivati, a to radimo na ovaj način. Znači idemo ovdje, gdje piše probni nalog, kliknemo i kaže ovdje odjava. Znači kliknemo tu, sačekamo malo i to je to. Znači mi smo odjavili se. E sada. Kliknem ovo ovdje, znači prijav se, prijavljivanje, da odemo na stranicu i prijavljivanje. E, ako želimo da se prijavimo ponovo na taj nalog, idemo ovako, znači ovdje, gdje kaže
gdje kaže Microsoft račun, šta je ovo, znači odemo ovdje ovo polje i kucamo. Pro b m i m a l o g 123@hotmail.com. Znači to je naša, a ovo smo malo pogriješili, ne v nego h. Aj, samo trenutak, znači idemo @hotmail, znači et je ludo, kao što znate, i odemo, znači lozinka. I mi smo se prijavili. Znači, ulazna pošta, arhiva, bezvrijedno, znači to je neželjeno, skice, to je nepotrebno i poslano. E sad, ako želimo da obrišemo poruku, idemo ovako, znači označimo neku poruku, odgovori, e, izbriši, kaže, kliknemo tu, onda idemo na izbrisano, onda ponovo označimo, se zavisi koliko ima poruka i izbrišemo. Znači, to je to što se tiče brisanja. Znači, ponovno da ponovim princip. Odjava, probni nalog, ili može da piše Marko, Đuro, Pero, se zavisi kako vi stavite. Idemo klik, idemo odjava, ili odjavi se zavisi ako je nekoga na srpskom, i sačekamo. Znači, idemo ovo ovdje, mada je to nebitno, ali eto. I to je to što se tiče toga, znači subscribeujte se, lajkujte moj kanal, bit će još dosta ovakvih klipova, znači možete da šaljete ideje na e-mail ili u komentarima ispod klipa, znači nije problem nikakav, ja ću da pravim, znači vi pošljete ideje, na primjer, možeš li napraviti klip, kako se otvara Skype nalog, nikakav problem, znači kad budem u vremena ja ću da napravim, da ga uploadujem i to je to, znači ništa nije sporno. I šta da vam kažem osim